Hrvatskoj danas 3162 novozaraženih. U Klisu konferencija o najbitnijoj hrvatskoj temi, demografiji. Svečano otvoreni 31. Marulićevi dani. Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, gledate vijesti televizije Jadra. Evo što slijedi nije baš toliko lijepo, radi sa korona brojkama koje naglo rastu. U posljednja 24 sata zabilježeno je čak 3162 nova slučaja zaraze koronavirusom SARS-CoV-2, te je broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas ukupno 11.995. Među njima je 939 pacijenata na bolničkom liječenju. Od toga je na respiratorima 131 pacijenta, preminule su 23 osobe. Središnji državni ured za demografiju i mlade u partnerstvu s općinom Klis organizirao je konferenciju o demografiji. Općina Klis, općina koja je zadovoljna i kada je stanje demografije u pitanju. Središnji državni ured za demografiju i mlade u partnerstvu s općinom Klis organizirao je konferenciju o demografiji u prostoru Kneževa dvora na tvrđavi Klis. Evo što je istaknuto. Je organizator ove konferencije Ured za demografiju Vlade Republike Hrvatske. Zadovoljni smo što su došli ovdje u Klis. Općina Klis je nizom demografskih mjera od zemljišta za mlade obitelji, statusa roditelja, odgajatelja, nizom socijalnih mjera zapravo pokušava revitalizirati prostor Dalmatinske Zagore koji je desetljećima depopuliziran, desetljećima napušten i na neki način vratiti to sve stanovništvo na ova područja, pogotovo s obzirom na cijene nekretnina koje se sad kreću na području Splita i okolice. Ono što nije dobro i na čemu svi skupa moramo zajedno raditi je ta nekakva sinergija među institucijama, s obzirom da osnovna infrastruktura koja treba postojati na tim područjima ne postoji. Niz je tu državnih tvrtki poput HEP-a koje ne reagiraju onoliko brzo po meni koliko bi trebali reagirati. I ako uspijemo to sve nekako izjednačiti, onda mislim da možemo dalje dobro napraviti. Ovo je nama šesta konferencija, radili smo ih po različitim dijelovima Hrvatske i uključujemo naše općine i gradove obzirom na njihove demografske pokazatelje. Gradovi i općine na ovakvim konferencijama vrlo jasno mogu iskazati što oni rade, koji su to dobri pokazatelji u njihovim lokalnim jedinicama, a to nam je jako dobra poruka da svi radimo u stvari zajedno. Ono što je nama bitno kao državnom tijelu da dobru komunikaciju ostvarujemo sa najnižom jedinicom u samoj državi, dakle sa lokalnom jedinicom, jer oni najbolje poznaju svoje stanovnike i oni najbolje znaju što tom stanovništvu treba. Znate da Klis i neki gradovi, ne samo općina Klis, već i neki gradovi u Splitsko-dalmatinskoj županiji imaju i dobra pozitivna prirodna kretanja i to nam je samo pokazatelj koliko su ljudi senzibilizirani i koliko njihove lokalne uprave su svjesne situacije u kojoj se trenutno Hrvatska nalazi. Upravo iz tih dobrih primjera i primjera dobre prakse i mi kao državno tijelo pokušavamo izvući dobre demografske primjere i dobre demografske mjere koje se mogu primjenjivati i na nekim drugim u nekim drugim dijelovima Hrvatske. No nemojmo zaboraviti da je Hrvatska prilično raznolika i s obzirom na nastanje, s obzirom na potrebe stanovnika, s obzirom na kraj u kojem žive, tako da svaka ta lokalna jedinica i regionalna jedinica u stvari ima potrebu kreirati i neke specifične mjere koje su specifične za to područje. Zato na ovaj način pokušavamo pokrenuti s njima dijalog, pokušavamo čuti konstruktivnu kritiku, pokušavamo čuti ono što je dobro. A svakako te dobre primjere treba isticati i treba pokazati da se može i na tim malim prostorima napraviti itekako kvalitetne uvjete za život. Prije svega zahvaljujem Središnjem državnom uredu za demografiju i mlade što je odabrala baš našu Splitsko-dalmatinsku županiju za održavanje ovakve konferencije. Pogodilo je se točno i mjesto općina Klis koja i vlastitim primjerom gradonačelnik, odnosno načelnik, pokazuje da je konferencija na pravom mjestu, jako je otac petero djece, ali uz to jako puno mjera baš u ruralnom dijelu svoje općine proveo od dodjele besplatno zemljišta za gradnju obiteljskih kuća. Ti ljudi se uglavnom naslanjaju na naš projekt Tu je tvoj dom. Taj projekt Tu je tvoj dom, do sada potpisano 120 ugovora, idući tjedan ćemo potpisati novih 20, a do konca godine još 40, dakle ukupno 60
u svega 3 mjeseca ili 2,5 mjeseca. Projekt se pokazao iznimno kvalitetnim. Kvalitetnim iz razloga što je na zadnji natječaj tog projekta se prijavilo oko 340 mladih obitelji. Ok, sad se ti projekti i prijave filtriraju, neki ne zadovoljaju uvjete, ali velika većina da. Svi oni će doći na red po određenom kriteriju, a shodno financijskim sredstvima koje imamo planirano u proračunu. Taj projekt se naslanja na projekt Budi tu, projekt koji svakom obitelji koja ima 3 djece u osnovnoj ili srednjoj školi, a njih je iznenađujuće preko 1000 u našoj Dalmatinskoj Zagori i otocima, koji će svaki mjesec dobivati 500, odnosno 600, odnosno 700 kuna za svoju obitelj, a vezano za demografske mjere. No, uz te demografske mjere potrebno je niz drugih aktivnosti. Prometna infrastruktura, širokopojasni internet. Danas mladi čovjek bez interneta ne može, a poglavito ne u Dalmatinskoj Zagori. Upravo dolazeći na ovu konferenciju imao sam jako važan sastanak vezan za širokopojasni internet. I moram reći da su nam odobreni svi naši projekti, a to su 4 područja. Jedno područje su sva 4 otoka, drugo područje je Imotska krajina, Sinjska krajina i Vrlička krajina. I već u drugoj polovici 2022. ide i taj javni poziv. Ja se nadam da ćemo taj projekt i realizirati na dobrobit svih ovih mladih obitelji koji žele i se vratiti u Dalmatinsku Zagoru ili ostati u Dalmatinskoj Zagori. Stara vijest, nova vijest. Todorić, Todorić, Todorić. Nakon odluke Visokog kaznenog suda koji je naložio novo propitivanje zakonitosti financijskog vještačenja, na kojem se temelji još nepotvrđena optužnica u slučaju Agrokor, bivši najveći poduzetnik u Hrvata, opet je pod svjetlima reflektora i likuje. Spominje odštetu koju bi mogao tražiti od države ako mu se uvaže argumenti, prodajući Borna tornja, gradnju još većeg nebodera, 1 milijardu eura i što ti ga ja znam što. A narodu ni iz džepa, ni u džep. U međuvremenu malo sitnije zabavice za široke mase, izbor novog ravnatelja HRT-a i eto komentara velepoštovanih saborskih zastupnika. Za novog ravnatelja HRT-a izabran je Robert Šveb sa 77 glasova za, 55 protiv, dok su zastupnici Mosta izašao iz sabornice tijekom glasovanja. Nakon glasovanja izjave su nam dali Milorad Pupovac i Marija Selak Raspudić. Za nas je najvažnije da počnu promjene na HRT-u i da ravnatelj počne raditi svoje poslove. Da ne bude lutka na koncima struktura na HRT-u koje godinama zapravo preuzimaju ovlasti ravnatelja koje je Sabor dao osobi koju je birao, a ne onima koje nije birao, a koji su de facto ravnateljstvo Hrvatske radiotelevizije. A neki su se i sretno prodali. Pa sada ovdje pametuju u Saboru, nakon što su, za razliku od zaposlenih na Hrvatskoj radioteleviziji, primali debele honorare godinama, promovirali se za svoju buduću političku afirmaciju i aktivaciju, pa onda u pregovorima sa različitim strankama ispregovarali ono što je za njih najlukrativnije. Da dođu zajedno u Sabor, da im se ložnica iz kuće preseli u sabornicu. To je, boga mi, popriličan šičar. Budući da smo nakon nepoštivanja procedure inicirali akciju oporbe, gdje je oporba stala na govornicu, odnosno svi smo se zajedno ujedinili ispred govornice da bi i simboličkim činom i ispred javnosti jasno dali do znanja da se ovako dalje ne može, što je spriječilo na kraju i da se održi rasprava koja je trebala uslijediti nakon nelegalno održane sjednice Odbora za medije. Htjeli smo ovim završnim činom ponovo simbolički pokazati da se ne slažemo s načinom na koji se imenovao novi glavni ravnatelj HRT-a i zbog toga što nije poštivan sam tekst natječaja i zbog činjenice da je novi ravnatelj HRT-a u trenutku javljanja natječaja bio u sukobu interesa. Dakle, to je bila naša završna poruka hrvatskoj javnosti o netransparentnosti svih procesa koji su doveli do imenovanja novog ravnatelja HRT-a. Neugodno mi je uopće to komentirati, taj teatar Milorada Pupovca, kojim je stao za govornicu
i pokušao svima nama pokazati da on razmišlja o odluci koju će donijeti, samo da bi signalizirao našem premijeru da mora još nešto za sebe ušićariti ispod klupe. A onda kada su održani još jedni pregovori iza zatvorenih vrata, on je naravno učvrstio svoj koalicijski stav. Dakle, to je sve jedan performans Milorada Pupovca zbog njegovih vlastitih interesa, a mene bi najviše interesiralo kako će on te svoje stavove i ovu podršku koju je dao Švebu usuglasiti s predstavnicima u Odboru za medije koji dolaze iz Srpskog nacionalnog vijeća, koji su se jasno protivili imenovanju ovog novog ravnatelja HRT-a, pa i recimo Glasilu Novosti, pa recimo i svim sindikatima novinara koji svi zajedno upozoravaju na ovu netransparentnu proceduru. Baš me zanima, evo, hoće li oni sada njega prozvati zbog ovog glasovanja i kako će oni to jedni drugima objasniti. Turistička zajednica grada Omiša može se pohvaliti izvrsnom sezonom. Do polovice listopada ostvareno je 830.000 noćenja, što iznosi skoro 90% u odnosu na rekordnu 2019. godinu. Turistička zajednica grada Omiša može se pohvaliti izvrsnom sezonom. Do polovice listopada ostvareno je 830.000 noćenja, što iznosi skoro 90% u odnosu na rekordnu 2019. godinu. U posezoni su pak ostvareni bolji rezultati nego 2019. i to za 10%. Turistička godina 2021. u Omišu je bila izuzetno uspješna. Dakle, do sredine 10. mjeseca ostvareno je preko 830.000 noćenja, što je otprilike na razini 88% rezultata iz 2019. godine, koja je bila rekordna. Možemo biti jako zadovoljni zapravo s činjenicom da je posezona, dakle 9. i 10. mjesec, su bili za 10% veći obujmom i prometom u odnosu na 2019. i ta cijela jesen u Omišu je bila izuzetno živa i turistički dobro posjećena. Imali smo brojne manifestacije, sportske, avanturističke, pa eto i u tom duhu ovaj vikend imamo Omiški polumaraton. Što se tiče naših tržišta, dakle tijekom 2021. prevladavali su gosti s naših tradicionalnih tržišta, dakle Njemačka, Poljska, Češka, Mađarska, Slovačka, Slovenija. Izostali su nažalost gosti sa tržišta Skandinavije, Velike Britanije i daleka tržišta kao što je Australija, ali svi vjerujemo da će zapravo ti tokovi i trendovi na turističkom tržištu svjetskom se do sljedeće 2022. Normalizirati, da će sljedeća godina biti jednako uspješna i uspješnija čak nego ova. U Sveučilišnoj galeriji otvorila se zajednička izložba Strip ili život, autorske koncepcije akademskih slikara i strip autora Helene Klakočar, Sonje Gašperov i Ivana Marušića. Nova izložba u Sveučilišnoj galeriji Vasko Lipovac. Zajednička izložba Strip ili život. Tri umjetnika i njihovi radovi. Umjetnici već imaju objavljene značajne opuse autorskog stripa u Hrvatskoj i inozemstvu. Pa evo, ovo je sad neki izbor radova, malo mikseva. Zapravo sam dugi niz godina, zadnjih 10 godina radila na serijalu Vučine. I sad sam pokušala malo izaći iz tih okvira i pokušala sam nekakav miks svakakvih likova, nekih budućih projekata predstaviti kao nekakav teaser za buduće projekte, izbor nekih originala koji su nastali tijekom 10 godina ilustracija. Jedan strip je izložen koji je nastao na sudjelovanju 24 sata crtanja stripa, znači trebali smo nacrtati 24 table stripa. I to je organizirano u Beogradu, tako da sam ja sudjelovala i to je ovdje izloženo. To je autobiografski o mom studentskom životu. Isto tako izložene su velike table Žohara, to je strip, jednostranični strip koji sam crtala za Facebook online stranicu. Za ovu prigodu sam ih povećala na velike formate, tipa 2 metra i ono, originali su na zidu. Odakle ljubav prema stripu?
Pa, odakle, ne znam, od čitanja stripova nekakvih autora krenulo je čak ljubav, možda prije prema slikarstvu, onda se isfiltriralo nekako taj strip, tako da konstantno hendlam s jednom i drugom nekim medije. No, no. Planovi za neke sljedeće radove izložbe? Pa evo, planovi, ovdje je izložen jedan rad, Crvenkapica i Vuk, to je jedan rad, rekla bi instalacija, možda nekakav teaser za moj budući album koji će biti, neću sad otkrivat previše, ali to su dva glavna lika, dva moja alter ega, Vučina koji zapravo je iz nekih mojih proteklih albuma, on je sad jedan od tih dvoje likova, a drugo je Crvenkapica koja je zapravo kolekcionar i možda tako reći hoarder, ovako skuplja gomile igračaka dok se ovaj Vuk ono zgražava nad svim tim i zajedno žive i tako. Sad ne želim puno previše otkrivati jer želim to smjestiti u strip album. Pa evo, večeras otvaramo izložbu Strip ili život, troje akademskih slikara koji se izražavaju u mediju stripa. Radi se o akademskoj slikarici Heleni Klakočar koja se predstavlja sa knjigom Grafičkom zid Mediterana, akademskom slikaru i velikom strip crtaču Ivanu Marušiću, kao i Sonji Gašperov, također akademskoj slikarici i strip crtačici. Konkretno ovi radovi iza mene, to su radovi koji inače objavljujem na Facebook stranici Stripovi by Ivan Marušić, tako se zove. Za ovu priliku su uvećani na veličinu plakata da bi ipak bili malo uočljiviji. Ovdje su neki moji originali i to su stripovi koji još nisu objavljeni. I također promoviram svoj novi strip album Rexi koji je upravo izašao iz tiska. Kako gledate na današnju hrvatsku strip scenu? Pa zanimljiva je ono i mislim da je dosta raznolika. Idemo jako puno autora, autorica, nema puno novaca, ali je živakna i kreativna. Kakvim se stripovima vi odrasli? Šta ja znam, ono, Alan Ford, to uvijek svi kažu, ali svi smo od toga negdje počeli, jel? Asterix, Talisni Tom i takve neke stvari, pa onda kasnije možda, ne znam, Mebius, pa Frank Miller, to su tako neke tinejdžerske ljubavi. Ja? I također domaća strip scena gdje je ne znam, Novi kvadrat, stripovi Helene Klakočar koja izlaže tu s nama, pokojne Magde Dulčić i tako. Koncept ovoga jeste napraviti jednu izložbu koja je najviše, koje govori o tome da kako se stvarao strip. To jest, radila sam intervjue sa posadom broda Andrija Mohorovičić, koji je 2015. Bio u misiji Triton i organiziran od strane Frontexa i spašavali su izbjeglice koji su bili u velikoj opasnosti. Ne? Ta misija mi se činila jako zanimljivom i značajnom. Prvi put je naš brod neki sudjelovao u tome, ali sam kasnije čitajući novinske tekstove o tome, učinilo mi se jako šturi. Učinilo mi se da ima puno više toga iza toga i ti događaji i kako se to radi. Već sam način kako se radi mi se činio zanimljiv. I napisala sam projekt i na sreću imala šansu i doći u Loru i uz puno problema, jer to je bilo ipak velika jedna institucija koja me prvo pitala za kog radite i zašto to radite i zbog čega i svima tome objasniti moje umjetničke razloge je bilo jako teško, ali nekako sam nakon par mjeseci ipak uspjela i radila te intervjue. Prilikom otvorenja izložbe u neformalnom druženju s autorima, svi zainteresirani mogli su upoznati autore i razgovarati o odnosu umjetnosti i svakodnevnice, kao i o grafičkom prikazivanju stvarnosti. Izložba ostaje otvorena do 31. listopada ove godine. U Hrvatskom narodnom kazalištu u Splitu svečano su otvoreni 31. Marulićevi dani. U sklopu otvorenja dodijeljene su bijenalne nagrade Hrvatskog narodnog kazališta Split.
Festival traje od 16. do 26. listopada i publici će se ponuditi 11 predstava nastalih po hrvatskom dramskom tekstu. Predstave je i ove godine odabrala Gordana Ostović. Evo, bilo je prijavljeno 40 predstava, što je u ovo vrijeme COVID situacije sjajna stvar. Dakle, kazalište je živahna umjetnost. Ja sam odabrala 13, nažalost, vidjet ću sad samo 11, upravo zbog tih bolesti glumaca, tehničkih problema i svega toga. Bilo je prijavljeno iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Srbije. Tematski su vrlo raznolike, mnoge se bave i COVID-om i zagrebačkim potresom, ali i posljedicom COVID-a, dakle tom jednom otuđenošću, potrebom za bliskošću, za drugim. Neke se bave onim našim vječnim pitanjima, mito, korupcija, manipulacija, kroz dramu i kroz komediju. Neke se bave onim uvijek vječnim muško-ženskim odnosima. Jedna predstava kao Hotel Zagorje, kazalište Gavela, bavi se odjecima Domovinskog rata i vukovarskim prognanicima. Tu su stvarno jaki ženski likovi, ja sam ih nazvala žene veće od života. U sklopu otvorenja dodijeljene su nagrade Splitskog HNK za najbolja umjetnička ostvarenja u sezonama 2018. i 2019. te 2019. i 2020. Nagrade nose imena istaknutih umjetnika iz splitske kazališne povijesti. Intendant Srećko Šestan naglasio je: Hrvatsko narodno kazalište u Splitu nastavlja živjeti punom snagom i u ovim izazovnim vremenima. Evo, mi smo počeli već nekoliko dana prije, jučer, i u Zagrebu je bila u subotu predstava Gavelina Zagreb 2020. Jučer Francuzica, najveća bambina, i ja mogu biti izuzetno zadovoljan i sretan što smo po uputama epidemiologa mogli, poštujući sve epidemiološke uvjete, otvoriti više od 50% kapaciteta gledališta. Svaku večer su predstave pune, u prodaje ulaznice ide fenomenalno i nadam se da ćemo sljedeće godine vratiti se naš stari termin u 4. mjesecu. Ove godine Marulićevi dani su posvećeni 500. obljetnici prvotiska Judita Marka Margulića. Prošle godine 30. jubilarna je bila posvećena Radi Perkoviću, koji je osnovao ovu manifestaciju, i nadam se da ćemo na tragu uspješnih Marulićevi dana tako doći do kraja sezone, koja se zove Propustili ste, pogledajte. Imat ćemo 19 predstava koje smo producirali u zadnje dvije godine, pokazati našoj publici koja nije imala priliku zbog COVID gledališta to pratiti, i naravno uz sve premijere koje nas idu do kraja sezone i kroz cijelu sljedeću sezonu. Nakon svečanosti otvorenja na pozornici Splitskog HNK izveden je musical Bambina Ane Tonković-Dolenčić i Nene Belana u režiji Krešimira Dolenčića. Sudeći po reakciji jučer publike nakon 17 mjeseci pauze, očekivanja su da će puno ići, da će publika rado gledati, da ćemo gostovati po Hrvatskoj pa i šire, i da će ovo postati jedan lijepa predstava koja će dugo godina biti ovdje na repertoaru. Bliski akvarel, moj, smo igrali prije 10 godina u Ciboni. Splitski akvarel je baš jako splitska priča, jel tako, i Tijardović je. Mi smo prodali dvije predstave po 4000 karata, dakle 8000 karata u Ciboni za jedno jutro. A prošli splitski akvarel još uvijek drži rekord HNK Zagreba, koji ne smije i ne može više biti oboren, jer nijedan vatrogasac to ne bi dao. Ušlo je na 700 mjesta jedno 1200 ljudi. Tako da se ja uopće ne brinem oko toga, posebno kad je riječ o priči, o duhovitoj priči, o korupciji, unutar koje se plete jedna krasna melodrama, i to sve skupa na glazbu Nene Belana i tekst Ane Tonković-Dolenčić moje, tako da ne sumnjam da je za sve. Na 31. Marulićevim danima bit će prikazano 11 predstava, i to Francuzica, Bambina, Dobro je ništa, Fešta, 10 pjesama koje su označile kraj mog ljubavnog života, Grane smo na vjetru, Štajga, Gruntovčani, Umri ženski, Hotel Zagorje i Kiklop. Poštovani gledatelji, bilo je to sa vijestima Televizije Jadran. Gledajte nas i sutra u isto vrijeme, a do tada lijep pozdrav, zdravi, veseli i cijepljeni bili. Do gledanja.
U većini krajeva danas je bilo pretežno sunčano. Na Jadranu prema večeri okreće na jugo. Najviša temperatura zraka uglavnom je bila od 18 do 23 stupnja. Tijekom dana izmjerene su sljedeće temperature: Split 19, Kaštela 21, Metković 22, Makarska 21, Omiš 21, Hvar 19, Supetar 21, Vis 21, Trogir 19, Sinj 19, Vrgorac 19, te Zagreb 19 stupnjeva. Prognoza za sutra. Prevladavat će sunčano, no uglavnom u unutrašnjosti ujutro je ponegdje moguća sumaglica i magla. Ujutro tiho ili uz slab vjetar, potom će zapuhati do umjeren jugozapadni vjetar prema večeri i jugo. Najviša temperatura zraka od 19 do 23 stupnja. Prognoza za sljedeća tri dana. U petak većinom oblačno s kišom na Jadranu i pljuskovima s grmljavinom, a pritom oborina lokalno može biti i obilna. U subotu postupan prestanak kiše, najprije u unutrašnjosti, a u noći na nedjelju i na jugu zemlje. U nedjelju pretežno sunčano, jutarnja temperatura u padu, a dnevna bez veće promjene. Očekivane temperature u četvrtak jutarnja 17, dnevna 20, u petak jutarnja 16, dnevna 20, a u subotu jutarnja 10, dok će dnevna biti 19 Celzijevih stupnjeva. Izgledi vremena narednih 7 dana. Do vikenda kratkotrajno smirivanje vremena, nakon čega slijedi period juga i kiše. Poštovani gledatelji, srećan pozdrav. Dobrodošli u Sportske minute Televizije Jadran. Hajdukovi juniori u ovim trenucima na glavnom terenu Poljuda igraju uzvratnu utakmicu prvog kola UEFA-ine Lige prvaka mladih protiv Škendije. U prvom susretu odigranom u Skopju bijeli su pobijedili rezultatom 2:0, a oba pogotka postigao je Filip Čujić. Evo kako su susret najavili trener gostujuće i domaće ekipe. Uzvratni susret Lige prvaka mladih juniori Hajduka očekuju izuzetno motivirani. Škendija ima tri pojedinca koja igraju za prvu momčad i to su pokazali i tamo, dosta su individualno dobri. Ono što, na što ćemo najviše se fokusirati, to je da ulazimo maksimalno motivirani u utakmicu bez imalo podcjenjivanja, bilo zbog rezultata, bilo zbog nečega. Znamo da su više puta u povijesti 2:0 bio jako škakljiv rezultat za Hajduk. Treba biti malo hrabri nego u Skoplju, to nam je hendikep od prve utakmice. Prvu utakmicu smo bili dobro u taktičkom smislu, napravili smo neke individualne greške, potrudit ćemo da napravimo što bolje prezentaciju nego u Skoplju i naši dječaci da igraju što bolje nego u Skoplju. Hrvatski tenisač Nikola Mektić u protekloj godini niže uspjeh za uspjehom, a onaj posljednji i jedan od najvećih je prvo mjesto na svjetskoj ATP ljestvici parova. Nikola je tako postao drugi Hrvat u povijesti kojem je ovo pošlo za rukom. Nakon uspjeha karijere za televiziju Jadran je otkrio što mu je pomoglo na putu do prvog mjesta, što bi još volio stvariti, te izazove koji ga očekuju u narednom razdoblju. Nikola Mektić u protekloj godini osvojio gotovo sve što se osvojiti dalo, a na putu do svjetskih uspjeha vodili su ga ljubav prema tenisu, talent i želja za napretkom. Pa drago mi je da se to dogodilo ovako uspješnoj sezoni sa već nekoliko povijesnih rezultata. Drago mi je da će biti zapisana brojka 1 pored mog rankinga karijere, vizualno je ljepše nego 2. Mislim, u realnosti to nije neka razlika u ovoj situaciji kad sam u paru s još jednim Hrvatom i dokle god smo mi prvi kao tim, nije toliko bitno ko je prvi ako drugi. Ljubav prema ovom sportu, talent i stalna neka želja za napretkom, mislim da su to neki glavni razlozi zašto sam uspio napredovati jako puno u samo zapravo nekoliko godina igranja parova. Mate je sretan što smo na kratko zamijenili mjesta, isto upravo zbog te neke povijesti, ali eto, kažem, obojici nam je bitnije da zadržimo prvo mjesto kao tim. Mektić i Pavić suradnju su započeli početkom 2021. godine, a zajedno su osvojili čak 9 naslova poput zlata na olimpijskim igrama u Tokiju, 3 Masters turnira, Wimbledona i drugih. Proteklog vikenda u organizaciji jedriličarskog kluba Labud održana je 77. viška regata. Već prvog dana jedrenja, na iznenađenje svih, u jakoj konkurenciji polujnoj buri i spartanskim uvjetima na moru, postavio se novi rekord u najbržem jedrenom vremenu 28 milja duge prve etape Split Vis, zahvaljujući jedrilici Generali TP52 s kormilarom Samo Žvan iz jedriličarskog kluba Mariborčanka, koji je nakon samo 2 sata 14 minuta i 29 sekundi
Projurio kroz cilj u Luci Vis i na kraju regate ponio naslov najbrže jedrilice 77. viške regate, oborivši pritom rekord navigacije star 8 godina. Drugog dana regate tradicija održavanja subotnje regate u Portu nastavila se i ove godine, a uvjerljiva pobjeda na trapez regatama u Luci Vis pripala je kormilaru Niki Kmetoviću s jedrilicom Stravaganza jedriličarskog kluba Orsan. Treći dan regate jedrila se druga etapa Vis Split, a prva u cilju u Splitu bila je posada Stravagance. Na kraju priče službeni pobjednik 77. viška regate, i to treći put za redom, je jedrilica Dubrovnik s kormilarom Denisom Vukasom. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti. Pratite nas već sutra u isto vrijeme. Srećan pozdrav!